društva Glas iz Slavonije Antunovac Ivanovac, dječja folklorna skupina. Mi smo djeca iz te ravnice sa pjesmom tekst himne Darija Plevnik, u glazbi o himnu Darija Plevnik. Prikaz Ines Novak. Molim vas jedan veliki pljesak za dječju folklornu skupinu Tuda Glas iz Slavonije iz Antunovca. Thank you.
Slabo, molim vas, malo jači pljesak za najmlađe članove kulturno-umjetničkog društva klasije Slavonije, Antunovac, Ivanovac. Sada vas molim malo tišine, malo da čujemo ovo najmlađe članove kluba, što će oni sada izvesti. Evo, zahvaljujemo najmlađim članovima kluba klasi Slavonije i još vas jedan puta molim jedan veliki pljesak za najmlađe čuvare.